pozdraviti kandidati sa liste te nositeljicu liste Mariju Lovrić. Isto tako, kandidata za gradonačelnika Delija Ćorića, kao i sve vas. Ja vam od srca zahvaljujem, znači što je sve godine, znači pratite nas u stopu, idemo korak po korak. Znači naš je put težak, na našem putu stoji milion prepreka. Znači i ovo da svi kako mogli večeras na neki način zabraniti, bojkotirati, to bi sigurno radili. Zato ja vas molim kao prijatelje, jer ste mi većinom vi ovdje prijatelji, da podržite ovu listu, da podržite nositeljicu liste Mariju Lovrić, kao i sve kandidate na listi, jer svi imaju iste šanse. I oni će biti zasigurno iznenađenje ovih izbora. Ma šta nekim pričama. Isto tako, želim da svi podržite kandidata za gradonačelnika, jednog mladoga čovjeka koji je skupio hrabrost, što nije lako u ovom vremenu, jer svak traži neki razlog i neki način reći kako neko ne valja i šta će on. E mi ćemo pokazati šta ćemo mi. Izađimo na izbore, dajmo glas ovoj listi i budimo jedno veliko iznenađenje. Živjeli Bog i Hrvati! Još jednom ogromna mi je čast i zadovoljstvo biti dijelom kako ovog skupa, tako dijelom ove ovdje ekipe, jedinstvene ekipe. Zašto jedinstvene? Jer su jako, mi smo jako snažni ljudi koji smo rekli da je vrijeme za promjene, vrijeme je za mlade ljude koji misle svojom glavom, vrijeme je za naš široki, jer široki nema mjesta kada je u pitanju široki. Široki na jednom jedinom mjestu. Kako je počela ova priča? Naime, kolega Denija, kao zastupnica u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke, smo jedini imali hrabrosti pokrenuti jedan zakon. To je zakon o zaštiti ljudskog života od začeća pa do smrti. Borimo se protiv abortusa. U teoriji svi su za to da je život od početka, od začetka do smrti, međutim, niko nije imao hrabrosti to reći, mi smo ustali i to je hrabro bilo. Znamo mi šta smo mi prošli zbog tog zakona i ako Bog da ove 4 godine, odnosno 2 preostale, on će doći na snagu. Zaustavit ćemo kulturu smrti u Zapadno-Hercegovačkoj županiji. Tako je krenula ova priča, odlučili smo skupiti ovu ekipu. Krenuli smo u domoljubnu borbu, ali od svih domoljublja o kojima se priča, mi vjerujemo samo u domoljublje na dijelu. To ne znači samo reći mi Hrvati, to treba živjeti svaki dan. Treba poštivati život od trenutka začeća, ali treba poštovati dostojanstven život svaki dan. To prije svega znači radna mjesta i u programu koji možete uzeti, koji ste dobili, mi smo to razradili kroz svaku točku. Kada smo išli stvarati ovaj program, mjesecima smo radili jer smo neprestano snagrali ideje široki može bolje, široki zaslužuje bolje i taj program može širokom dati standard koji široki zaslužuje. Ovo je bilo naše prvo poluvrijeme. Drugo poluvrijeme igrate vi, počinje u 7 sati u nedjelju 2. listopada na vašem biračkom mjestu. I ako odigrate ovo drugo poluvrijeme, za nas mi vam jamčimo. Dušom i srcem mi ćemo igrati za vas iduće 4 godine. Hvala vam. Ukazivali smo ljudima na svakodnevne probleme s kojima se susrećemo i ponudili im rješenje za ista. Dakle, ponudili smo ljudima program koji ima rješenje za svaki segment našega društva. Počevši od razvoja gradske infrastrukture, razvoja poduzetništva, razvoja socijalne politike, turizma, zaštite okoliša, pa sve do razvoja poljoprivrede i poljoprivrednih kultura. Kao što ste mogli primijetiti, jedini smo biti koji su ponudili bilo kakav program. Razradili smo detaljno svaku točku. Ovaj program je naše obećanje prema vama. I ja, kao budući gradonačelnik, obećajem da ću provesti svaku točku
našeg programa i zalagat se za svakog pojedinca jednako u našem društvu. A trebamo uopće spominjati kako druga strana nema apsolutno nikakav program. Osim što po skupovima spominju nekakve projekte od kojih ćemo svi imati jednaku korist. A ja vas pitam, dragi moji Širokobriježani, kakva je to korist? Donosi li nam to nova radna mjesta? Donosi li to perspektivu za mlade ljude? Hoće li to riješiti naše probleme? Kao što poslovica kaže, najviše se laže u ljubavi, lovu i predizbornoj kampanji. Kao što i sami znate, u Širokom Brijegu već 26 godina vlada jednoumlje. Jedna vlast, jedan isti mentalni sklop, koji nas je u biti doveo u ovu bezizlaznu situaciju. Također je činjenica da jedna osoba obnaša dužnost već 12 godina, a to je želi još produžiti za 4 godine. Nižu nam se minusi u županijskom i gradskom proračunu. Problemi na svakom koraku. A sadašnja vlast ne nudi apsolutno nikakva rješenja. Još za sebe kažu kako su oni jedini koji ostaju i traju. Ja vas molim, dragi moji Širokobriježani, da sami sebe priupitate, pa tko će vratiti taj silni novac? Hoće li naša djeca ili će pak naši unuci? Je li vrijeme da netko konačno odgovara za to? Je li vrijeme da nakon 26 godina dođe do promjene vlasti? Što naš grad konkretno dobija ako se ova ista politika nastavi još 4 godine? Hoće li to riješiti naše probleme? Ono što mi želimo, radimo, je davanje izbora Širokom Brijegu. Dragi moji Širokobriježani, izbor postoji. Ja sam taj izbor, mi smo taj izbor. Mi nudimo promjene. Radikalac nije onaj koji kaže da je rijeka prljava. Radikalac je onaj koji će rijeku očistiti. Mi želimo biti radikalci, želimo riješiti probleme, a ne upet prstom. Stoga vas molim, podržite nas u nedjelju, izađite na izbore. Bez vas ove promjene nemoguće. Vi ste ti koji odlučuju i kreiraju našu budućnost u naredne 4 godine. Loše političare biraju dobri ljudi koji ne iziđu na izbore. Vi nemojte biti jedni od njih. Vrijeme je da dobijete grad kakav zaslužujete, vrijeme je da dobijete životne uvjete kakve zaslužujete. Vrijeme je za promjene. Hvala lijepo. Zašto sam ušla u politiku? Poznata nam je svima ona izreka, ako se vi nećete baviti politikom, onda će se politika baviti vama. Iako bih rekla da nisam samo iz tog razloga ušla u politiku, ušla sam i zbog društveno aktivnih razloga i zbog razmišljanja da je našim prostorima potreban veći politički angažman žena. Tome doprinosi i činjenica da u našem gradskom vijeću, vjerovali vi ili ne, samo su 3 žene. I ovom prilikom ću istaći kako sam ponosna što sam član Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, koja je na ovim izborima, odnosno i naših koalicijskih partnera, koji su dali priliku ženi da bude nositelj liste, što nijedna druga stranka nije dala. Vrijeme je za promjene. To je slogan naše kampanje. I ako je ikad bilo pravo vrijeme, onda je to upravo sada. Koliko sam se veselila večerašnjem skupu, toliko je i tuge. Jer možda ste upoznati, možda i niste, u mojoj bližoj obitelji desio se smrtni slučaj mlade osobe. No upravo to na neki način dalo mi je i snagu, a i signal da stvarno ljudi nemamo vremena za gubljenje i da moramo iskoristiti svaki trenutak, da jednom kad nešto prođe stvarno više nema povratka na staro. Iako se po medijima ističe, često to možemo čuti po novinama, televiziji, da Široki Brijeg ima status razvijenog grada, mi koji živimo u Širokom Brijegu smo svjesni situacije da postoje problemi s kojima se, na kojima se mora raditi.
Kao što je kolega i kandidat za gradonačelnika, gospodin Deni Ćorić, rekao, mi smo jedini ponudili program, znači sa svim rješenjima za sve segmente našeg života u širokom rijegu. Znači od infrastrukture do iseljavanja mladih, školovanih ljudi, do naših branitelja koji su znači dali sve za nas, a sad se guraju po tepih. I mi nećemo to dopustiti. Do poticanja zaštite, znači domaće proizvodnje, sad je najaktualniji program smilja, odnosno problem smilja, takozvane otkupne cijene smilja. Na listi Saveza za široki brijeg, tu su sve mladi, obrazovani ljudi. Želimo stati također i obranu obitelji. Želimo napraviti pomake u infrastrukturi, otvaranju novih radnih mjesta, u razvoju malog i srednjeg poduzetništva. Sve to planiramo iz sredstava europskih fondova koji su dostupni za Bosnu i Hercegovinu, pogotovo jer je Bosna i Hercegovina sada dobila i zeleno svjetlo za ulazak u EU. Široki Brijeg je grad koji ima puno toga za pokazati i to treba iskoristiti u poboljšanju i razvoju turističke ponude, a želimo napraviti jedan pomak u zaštiti okoliša gradnjom, znači gradnjom pogona za recikliranje, što će ne samo znači zaštiti okoliš, nego će i otvoriti nova radna mjesta. Sami ste vidjeli da nismo radili previše predizbornih skupova iz jednog prostog razloga. Mi smo obećali i to ćemo ispuniti. Naš rad se nastavlja i poslije 2.10. jer odlučili smo da ćemo aktivno sudjelovati u radu mjesnih zajednica, organizirati posebne sastanke u svakoj mjesnoj zajednici kako bi mještani mogli razgovarati s vijećnicima koji će onda na bolji i funkcionalni način ukazati za tražiti rješenje svakog svog problema. Mi smo, iako na izgled mali, pošli smo u veliku borbu, ali uz Božju pomoć doći ćemo znači, do našeg cilja. I Saveza Široki Brijeg i naš kandidat Deni Ćorić bit će gradonačelnik grada Širokog Brijega. Ja vas molim da vas u tom podržim. Promjene su prijeko potrebne. I one su moguće, ali mi kao pojedinci ne možemo ništa uraditi bez vas. Ali zajedno možemo promijeniti sve. Dosta je bilo obmana i prijevara, lažnih obećanja, toga smo se naslušali, ja mislim, svi, već 26 godina. Kao da smo svi slijepi, gluhi, ne vidimo i ne čujemo mi šta se događa oko nas. Idemo do kraja i borit ćemo se da Savez za Široki bude i bit će pobjednik ovih izbora. Da jednom zauvijek kažemo stop tom jednoumlju i toj jednoj vladavini i da otvorimo vrata istinskoj demokraciji koja će vratiti vjeru u političare i politiku. Drugi 10. je ključni dan. Dan D, što bih rekla. Nemojte ga prespavati. Dočekajte ga budni, jer ono što zaokružite 2.10. to ćete gledati naredne 4 godine. Hoćemo li dopustiti dalje da puno obećavaju, a malo ispunjavaju. Podržite Denija Ćorića za gradonačelnika, podržite listu Saveza za Široki Brijeg i moju malenkost kao nositeljicu liste. Vrijeme je da uzmemo stvari u svoje ruke, da svima pokažemo da su čuda moguća. Dajte šansu promjenama, dajte šansu Saveza za Široki i neka 2.10. bude ništa ni manje ni više nego početak jednog novog, boljeg, ljepšeg, zajedničkog sutra. Vrijeme za promjene.